Pozdrav drage moje, pozdrav dragi moji, kako ste mi? Danas ćemo razgovarati o tome što je Sotona, vrag, đavo, zmija u kontekstu današnjeg života. Koliko je lukav, gdje se zapravo skriva, kako ga prepoznati, što je negativa, što je zlo, kako to početi percipirati i kako se jednostavno od toga zaštititi, šta zapravo znači buditi se, postati svjesna osoba. Da bi započeli cijelu tu priču, da bi se bavili temom klatna i temom sveg onog lošeg što sam spominjala u svojim tekstovima na društvenim mrežama zadnjih dana, evo jedan od tih tekstova ću vam zapravo za početak pročitati. Rekla sam da ovako, zašto posude jačaju takozvane tradicionalne vrijednosti i struje konzervativaca? Jer je javnost predugo bila bombardirana raznim woke idiotarijama, točno tako sam napisala, koje su bile sve samo ne woke. Jedna ideja zamijenila je drugu, pa sad ljudi imaju averziju prema takozvanoj tradiciji. No što se događa u pozadini? Jedno klatno woke kulture, samo se zanihalo u suprotnom smjeru i postalo druga krajnost, tradicija. To je dalje isto klatno. I to se cijelo vrijeme događa, igrokaz. Ljudi se bore protiv nečega kao što su protiv woke ideologija, a woke je bujao. Nisu znali jednostavno ignorirati ono što je tu bilo problematično, već su se okrenuli izvanjskim idejama i kvazi rješenjima pa otišli u suprotni spektar, u tradicionalne vrijednosti. Sad se opet bore i bune protiv konzervatizma umjesto da stave fokus na ono što žele, bolje društvo. Konzervatizam buja jer dobiva energiju hejta koju je prije dobivao woke pokret. Ljudi ostaju zarobljeni u igrokazu, to je Matrix, to je ego, to je zmija, to je đavo. Vječna borba za vašu pažnju, to jest vašu energiju, a ljudi uporno nasjedaju na isti trik i tako otkad je svijeta. Što sam s tim tekstom zapravo htjela reći, puno ste mi pisali. I o čemu se ovdje zapravo radi? Ajmo se vratiti na sam početak. Uzmimo Bibliju, uzmimo knjigu Postanka i vratimo se na početak. Što se događa u rajskom vrtu? Skraćena priča. Bog je stvorio Adama i Evu i stavio ih u rajski vrt, u Eden. Dao im je slobodu da jedu sa svakog stabla osim s jednog. Stabla spoznaje dobra i zla. Rekao im je: sa svakog stabla u vrtu smiješ jesti, ali sa stabla spoznaje dobra i zla da nisi jeo. U onaj dan u koji s njega okusiš, zacijelo ćeš umrijeti. Knjiga Postanka 2.16 do 17. E sad, ajmo mi vidjeti koja je bila uloga zmije u toj priči. Zmija, koja je opisana kao lukavija od sve zvjeradi, došla je k Evi i pitala ju je: zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog stabla u vrtu? Eva je odgovorila da smiju sa svih, osim s tog jednog, jer će umrijeti ako ga dotaknu, ako okuse plod. Zmija ju je navela i zavela riječima: ne, nećete umrijeti, nego zna Bog, onog dana kad budete s njega jeli, otvorit će vam se oči i vi ćete biti kao bogovi koji znaju što je dobro, a što zlo. Eva je povjerovala, pojela plod, dala Adamu i on je također jeo. Tada su im se pod navodnicima otvorile oči, to jest tek tada im je zapravo počela padati iluzija, stvarat se maja, zabluda. I spoznali su da su goli pa su se prekrili smokvinim lišćem. Što je Bog rekao zmiji? Kad je Bog otkrio što se dogodilo, izrekao je ono što bi neki nazvali prokletstvom. Zmiji je rekao, knjizi Postanka 3. dio 14 do 15. Budući da si to učinila, prokleta bila ti među svim životinjama i među svim zvijerima poljskim. Po trbuhu svome vuci se i prašinu jedi sve dane života svoga. Neprijateljstvo je zamećem između tebe i žene, između roda tvojega i roda njezina. On će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. To je poznato kao protoevanđelje, prvo obećanje spasenja. Kršćanska tradicija vidi u rodu žene navještaj dolaska Krista koji pobjeđuje zmiju i Sotonu. Sad,
Šta je zapravo energetska priča u pozadini ove priče koju svi, vjerujem, znaju? Priča o Adamu, Evi i zmiji nije samo priča o poslušnosti, nego duboka alegorija o svijesti, energiji i izboru. Stablo spoznaje dobra i zla simbolizira svijest o dualnosti, sposobnost razlikovanja dobra od zla, istine od laži i svjetla od tame. Do trenutka kad su jeli plod, Adam i Eva su živjeli u stanju jednosti, integriteta, bez podjela, u svijesti koja je neutralna, povezana sa izvorom, znači u stanju ljubavi. Zmija pak simbolizira ego, to jest klatno, to jest iluziju, lukavost, manipulaciju, prividnu moć. Ona nagovara Evu da prekrši božanski zakon, nudeći budite kao bogovi. To je klasična zamka ega. Tu prvi put ego nastupa i igra svoju igru koju igra i dan danas. Tu joj je obećao ego kontrolu, znanje i moć izvan sadašnjeg trenutka. Zapravo u trenutku kad smo povjerovali da postoji nešto prije ili nešto kasnije, kad smo izašli iz sadašnjeg trenutka, počeli smo vibracijski padati, to jest padati u svijesti. Kada Eva i Adam pojedu plod, otvara se dualnost. Postoji svijesti svoje odvojenosti i vlastite ograničenosti. Taj trenutak je sad, pazite me, simbol ulaska u 3D svijest. Svijest u kojoj vladaju strah, krivnja, usporedbe i ego igre. U ezoterijskom smislu to je trenutak kada klatna počinju djelovati punom snagom. Energija pažnje i reakcije se raspršuje. Negativni obrasci kao ljutnja, zavist, pohlepa dobivaju hranjenje. Što znači Božja izreka zmiji? Kad Bog kaže, on će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. To simbolizira konačnu pobjedu svjetla nad egom, nad klatnom, ali i stalni rad svijesti da ne bude zarobljena u iluziji. Ego i klatna uvijek vas vrebaju, ali svijest koja se probudi, poput roda žene, može ih prevladati, ne kroz borbu, nego kroz neutralnost, nenavođenje i svjesno usmjeravanje vlastite energije. Moderna primjena za ovo. Danas zmija se manifestira kroz ratove, strah, medijsko bombardiranje negativom, usporedbe i prepucavanja, baš kao u onom tekstu koji sam vam opisala. Svaka reakcija koja nas odvaja od mira i povezanosti hrani zmiju, to jest klatno, to jest ego. A izlazi isti kao u rajskom vrtu, svijest koja ne reagira automatski, već je neutralna. Reagira tako da ne reagira, neutralnošću, ljubavlju i povezanošću sa sobom i energijom života koja prekida krug i oslobađa energiju. Znači, priča o raju nije priča o grijehu ili kazni, nego lekcija o svijesti i energiji. Klatna i ego postoje, uvijek vrebaju, ali kad svjesno upravljamo pažnjom i reakcijama, oslobađamo se njihove moći. Vrag danas jednako klatno, jednako ego, jednako zmija. A mi smo i dalje sposobni okrenuti drugi obraz, zadržati mir i ne hraniti destruktivne obrazce, jer moderni raj nije mjesto, nego je to trenutak spoznaje, sada i ovdje, gdje shvaćate da sva energija koju imaš ostaje tvoja. Naravno, ako je znaš čuvati. Još jedna bitna stavka tu se nadovezuje na trenutak kada često puta me pitate šta zapravo znači kad Isus kaže okreni drugi obraz. Kad gledamo tu Isusovu rečenicu, ako te netko udari po jednom obrazu, okreni mu i drugi. Ona iz energetske perspektive, posebno kroz ideju klatna, koja dolazi iz učenja Vadima Zelanda, poprima sasvim novu dimenziju. Znači, klatno djeluje kao energetski mehanizam. Klatno je simbol za energetske strukture
koje se hrane ljudskom pažnjom i reakcijom. One rastu i jačaju kada im se suprotstavljamo s emocijom, otporom ili mržnjom, ali kad ih slijepo podržavamo. Znači obožavanje. Zašto netko postaje sve popularniji? Zato što dobiva jako puno ovacija, jako puno energije ide prema njemu i puf, evo ga, sve je ponovno još popularniji. Ili nekoga ne volite i hejtate ga i prosvjedujete protiv njega, a imate osjećaj kao da je sve popularni unatoč tome. Zato što mu i dalje dajete energiju njegovom klatnu. Drugim riječima, svaka jaka reakcija, bilo pozitivna ili negativna, hrani klatno. Isusovu poruku okreni mu i drugi obraz možemo gledati kao energetski otklon, to je zaštitu. Kada kaže okreni mu i drugi obraz, Isus ne poziva na pasivnost, mazohizam, nedjelovanje, nego na energetsko neuplitanje. To znači, sad slušajte jako dobro, ne hrani klatno mržnjom, ljutnjom, osvetom. Ne ulazi u igru istog energetskog obrasca nasilja ili sukoba. Time se prekida energetski krug i klatno gubi snagu. Šta se zapravo tu događa u praksi? Ako reagiraš udarcem na udarac, nastaje spirala. Klatno se zaljuljalo, znači ta energetska forma se zaljuljala i traži da se kotrlja dalje. Napadate na neki način, traži od tebe energiju. Ako okreneš drugi obraz, simbolički, ne daješ više svoju pažnju tome, niti svoju energiju. I događa se nešto paradoksalno. Energija napadača se razljeva, gubi tlo pod nogama jer nema povratne rezonance. A evo sad i dublje mudrosti iza svega toga. Isus zapravo govori, ne dopusti da tvoja svijest i energija postanu zarobljenici vanjskih sila. Znači, to je istinski oblik duhovne slobode. Jer onaj koji nije vezan za nešto reakcijom, onaj koji nije uvučen u klatno, ostaje u vlastitoj sili života, u povezanosti s izvorom. Dakle, okreni drugi obraz u energetskom smislu znači ostani neutralan, ne hrani destruktivno klatno i time zapravo možeš izaći kao istinski pobjednik jer čuvaš svoju životnu energiju. Ok, sad, kakve veze vrag ima sa svime time? Rekli smo već, vrag danas nije lik s rogovima, nego energija, nego ego. Vrag Sotona, zmija, je stoljećima simbol tame, iskušenja i obmane. Ali ako ih promatramo energetski, te pojmove, vidimo da oni nisu vanjska bića koja nas love, nego energetski obrasci koji se hrane našom pažnjom i slabostima. Ponavljam, vrag je ego, vrag je klatno, vrag je svaki trenutak kada nas život uvuče u igru negativne rezonancije. Znači kad ne uspiješ okrenuti drugi obraz, nego kreneš i dalje u fight i onda ono protiv čega se boriš zapravo jača. Sad, da pogledamo oko sebe, kako se manifestira taj vrag, zmija, ego u modernom svijetu. Ako upalite televiziju, vidjet ćete, u fokusu su uvijek ratovi i sukobi. Ratovi i sukobi prije svega. Vrag, to jest ego, to jest negativno klatno, hrani se ljudskom patnjom, krvlju i razaranjem. On živi kroz masovne sukobe gdje ljudi zaborave da su braća i sestre i pretvore se u neprijatelje. Uvijek u medijima kad imate ovaj protiv ovog, ovaj ne voli onog, ovaj napada ovog, ovaj ovom zamjera ovom, to je ego, to je vrag. Razumijete? To je klatno koje vas sauga. Uvijek je prikazano u tom medijskom bombardiranju, kad vas svakodnevno zasipaju valovi negativnih vijesti, straha i senzacionalizma. I to nije slučajno, to je način da nas klatno drže u vibraciji straha i bespomoćnosti. Jer
U tom stanju najviše gubimo vlastitu snagu, to je svoju energiju. A kad si ti posaugan od strane klatna, ti si toliko involviran u to da ti ne vidiš ni lijevo ni desno. I onda ljudi kažu, ja ću sad vizualizirati da bi si osmislio nekakvo rješenje i da mi to rješenje dođe i vizualiziram i mantram si to svaki dan i pokušavam kao misliti pozitivno, ali zapravo cijelo vrijeme imaš fokus na stvari protiv kojih se boriš, gdje te klatno sauga i vibracijski te diže nisko. Znači, nije dovoljno vizualizirati samo nešto. Jako je bitno da prvo primijetite čemu negativnom, kojem vragu dajete svoju pažnju, gdje ide vaša energija, gdje ste vi podijeljeni, gdje ste raskasapljeni, gdje je vaša energija raspršana. Jer kad to osvijestite, počet ćete distancirati od sebe stvari kojima ne želite davati svoju energiju. Ok, usporedbe i prepucavanja na društvenim mrežama, u obitelji, na poslu. Znači, ego stalno želi dokazati da je bolji, da je pametniji, da je vrijedniji, da je u pravu. I dok se vi uspoređujete, prepirete, branite svoj imidž, sve to je suptilni oblik vraga, to jest klatna, jer vam krade mir i gura vas u natjecanje umjesto u ljubav. Baca vas da se prepucavate oko prošlosti ili brinete oko budućnosti. Izlazite iz sadašnjeg trenutka, izlazite iz jednote, iz ljubavi, iz stanja raja u nama, ok, padate vibracijski i ostajete zarobljeni u matriksu. Još bi nešto htjela reći vezano uz klatno. Klatno je savršena metafora vraga. To je energetska struktura koja se hrani ljudskim emocijama, bilo mržnjom ili slijepim obožavanjem. Kad se prepustimo masi, navijanju, hejtanju, mi hranimo to klatno. Mi mu svjesno i svojevoljno dajemo svoju energiju. Zapamtite, vrag jednako klatno jednako ego. On postoji samo i isključivo dok mu dajemo energiju. I sad najvažnije u svemu tome, u cijeloj ovoj priči, kako ga pobijediti. Ne ratom protiv njega, ne borbom protiv njega, jer tad ga hranimo. Pobjeđujemo klatno ne hranjenjem, neutralnošću, okretanjem drugog obraza. Jer vrag, to jest klatnost, to jest ego, to jest borba, može postojati samo dok se igramo njegove igre. Kad izađemo iz rezonancije, kad više ne rezoniramo s time, s tom borbom, s tom podjelom, kad se odvojimo od straha i ega, šta se događa? Klatno se raspada, problem nestaje, znači mi budemo slobodni. Želim da zapamtite jednu jako bitnu stvar. Vrag, klatno, zmija je svijet uvjerio da ne postoji, ali vidite kako je stvaran. On nije tamo negdje, on je u nama. U svakom trenutku kada odaberemo zavist umjesto zahvalnosti, osvetu umjesto oprosta, natjecanje umjesto zajedništva, usporedbe umjesto prihvaćanje različitosti i ljubav prema njima. I svaki put kad ostaneš u miru usred kaosa, kad odbiješ hraniti negativno klatno, ti zapravo pobjeđuješ klatno, pobjeđuješ vraga, pobjeđuješ zmiju. Ok? Znači, ima puno u Bibliji, pogotovo u knjizi Postanka, mnogo istine, ali ovisi kako si mi tu istinu predočavamo, kako mi cijelu tu priču sebi prenesemo. Jučer sam još napisala jedan kratki tekst, pročitat ću vam ga za one kojima je mimo išlo, a to je da živimo u posebnom trenutku u vremenu kad sve što je loše i trulo pokazuje svoje najružnije lice. Ratovi, kriminal, korupcija, nepotizam, zloba. Zašto? Jer ništa ne može ostati skriveno. Živimo u eri razotkrivanja. Nitko više ne može sakriti svoje pravo lice. Energija, to jest vibracija zemlje, toliko rapidno raste da sve što ne može pratiti taj rast nema druge nego otpasti. To je taj raskol 3D i 4D, odvajate se, vi koji okrećete drugi obraz, vi koji ste prestali hraniti klatna, vi koji ste svjesni igrokaza i matriksa oko nas,
vi gravitirate u 4 i 5D, a oni koji si i dalje su u svađama, usporedbama, podjelama, i koji nikako da se od toga otkače, oni ostaju u 3D. I svi ti ljudi koji su prema vama neiskreni bili, s milijun lica, lažni prijatelji, tračeri i licemjeri, svi se razotkrivaju sami, znači jer zemlja se mijenja, njena vibracija raste. Ako tvoja vibracija raste, ako ti radiš na sebi, svi oni koji ti prilaze sa starim igrokazima nisu podržani, ne mogu, niste više na istoj valnoj, da to tako narodski kažem. I njima padaju maske, ne mogu ih zadržati više. I ovo je era kad će procvast raskidi loših suradnji, loših spona familijarnih, loših veza, loših brakova, prijateljstava koja to nisu, štetnih i toksičnih parazitskih odnosa koje imate u životu. Jer spoznaje tko je tko zaista dolazit će vam naglo i promjene će se događati preko noći. I te čistke, ti raskoli će biti neizbježni jer niste više energetski podržani. Jednostavno ste kao vlakovi koji se mimo i laze. Sve trulo voće mora pasti. I ono što sam još napisala, ne opirite se promjeni, protresite dobro stablo svog života i pustite da padne sve trulo voće i uvelo lišće. Vrijeme je. Zašto je vrijeme? Zato što se podiže energija zemlje, dolazi do ogromnih energetskih transformacija, a znamo već kako se stvari energetski transformiraju, tako se transformiraju i izvana. I sad kad znate što se događa, sad kad znate da su sve te priče o ratovima, zastrašivanjima, te negativne konotacije koje izbijaju iz novina, iz televizija, nikad više nego sad. Sad kad znate čemu to služi, okrenite drugi obraz. Ja sam isto bila iznapadana zadnjih dana, evo to ću vam još na kraju ispričati. Željela sam samo dobro, željela sam pomoć nekim ljudima koji su mi dragi. Oni su moju pomoć shvatili kao da ja njih nešto manipuliram i da ja sad tu radim ne znam šta i uložila sam jako puno vremena, novaca i živaca da pomognem, a za to sam dobila ogovaranja, napade i tako dalje, cijeli cirkus. I ja sam na kraju samo rekla, gospodo draga, želim sve dobro i sve će biti dobro, na pitanja ne mogu odgovarati, nisam za to stručnjak, željela sam vam pomoći logistički, tu su vam odgovorne osobe kojima se možete obratiti. Ja iz tog projekta, iz tog cirkusa izlazim van, imam puno previše vlastitog posla i nemam više vremena za sudjelovati u tome, molim vas da me razumijete. Hvala na tom razumijevanju i srdačan pozdrav svima. Što sam napravila? Svađom ne bi postigla ništa. S tim ljudima nisam na istoj valnoj razini. Želim im sve najbolje. Okrenula sam drugi obraz i otišla sam iz tog cirkusa van. Jer ne želim hraniti klatno. Ne želim hraniti klatno. Tako i vi pogledajte jako dobro u svom životu. Kojeg vuka hranite? Kojeg vuka hranite? Jer što ga više hranite, on postaje jači, na kraju će pojesti vas. Dobro razmislite o tome. Ok? Ja se nadam da ovo je jako opsežni, dugački video vam je služio. Vraćajte se na dijelove o kretanju obraza, o klatnu, o vragu, o poruci energetskoj, o priči iz raja. Sve onome ko želi prepoznat, ko želi čut, ko napokon želi razumjeti šta je Matrix, kako funkcionira ovaj svijet, ko želi izaći iz iluzije, iz maje, taj će ovaj video slušati opet i opet i opet, ići će istraživati, ići će čitati i tako dalje i doći će do svojih odgovora. A tko ne želi, njemu će to biti naravno kao uvijek jedna moja glupa priča. Eto, ja se nadam da ste među onima koji su spremni čuti istinu, da ovo s vama rezonira i da vam služi. Puno vas volim, s puno ljubavi sam ovo snimila. Prevela sam, imate dole translate i na hrvatskom, i na srpskom, i na njemačkom, i na engleskom, tako da mnogo više ljudi ovo može čuti. Nadam se da vam služi. Puno vas volim, sve najbolje vam želim.
do novog videa i do novog susreta. Kao i uvijek, puno ljubavi, puno poljubaca, zagrljaj i kao i uvijek onaj naš topli. Ćao, čao.